in the world. Is that going to be? Zbog vaše izjave da je Hrvatska izvršila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, prozvani ste nacionalnim izdajnikom. Ako čvrsto žmirite, ne znači da se činjenice mijenjaju. Činjenice, nažalost, ostaju i odoljevaju. Neki su zamjerili što je izostalo službeno stajalište oko ovog procesa moguće rehabilitacije Draže Mihajlovića. Mi nećemo sudjelovati i ne trebamo, po mojem mišljenju, sudjelovati u srpskim izborima. Oni neka sebi obave izbore kako mogu. A kad prođu izbori i ako rehabilitiraju Draža Mihajlovića? Onda ćemo vidjeti s kim surađujemo. Recite Al Jazeera. Danas u 21.30.